Eh ti, zločesti miomi, koliko samo muke s njima. Danas vrlo učestala tegoba i mnoge žene zaista se muče. Od bolova, pa onda produženog ciklusa i sve tako redom, nikada kraja. Evo jedno od rješenja. Priroda nudi koprivu. Zašto upravo ova ljekovita biljka, koja je vama svima, drage moje, poznate i vrlo vam je dostupna? Kopriva obiluje flavonoidima i obiluje fenolnom kiselinom koja je jako dobro došla kod tegoba mioma. Koprivu naprosto možete ubrati i pripremiti za čaj, možete ju u kuhinji pripremiti kao špinat. Dakle, vrlo je zaista svestrana i vama vjerojatno poznata uporaba koprive, tako da ju možete konzumirati na 100 načina i na taj način pomoći sebi olakšati tegobe kod mioma. Kada su posredi miomi, službena medicina ima rješenje, vama vjerojatno poznato, a to je hormonska terapija. Međutim, nažalost, hormonska terapija ima svoje nuspojave i ima tu još jedan problem, ona se ne bi smjela duže vrijeme uzimati. Dakle, uvijek imate izbor, ili službena medicina ili tradicionalna medicina, i zato ću vam sada pokazati drugo rješenje iz prirodne medicine, da vidite kako si možete na taj način pomoći, a to je sada vrba. Pokazat ću vam kako koristiti vrbu i primijeniti kod tegoba mioma. Koristimo koru vrbe. Zašto koru? Zato što kora vrbe u tradicionalnoj medicini poznata je po salicilnoj kiselini. Vjerojatno ste čuli, ona je i preteča aspirina. Nekada se aspirin radio iz kore vrbe, upravo zbog tog bogatog sadržaja salicilne kiseline. Znači, ona će pomoći vam kod mioma jer će djelovati protiv bolova, protiv onih neugodnih grčeva i djeluje još i protuupalno. Znači, naprosto si možete sami, ako hoćete, sakupiti koru vrbe, pripremiti čaj, može se napraviti i tinktura, dakle, postoji razni način spremanja vrbe, kore vrbe, i na taj način pomoći sebi. Drage moje ženice, vi znate da ja uvijek nastojim dati što više detalja kako bi vam pomogla, pa ću vam sada pokazati još jednu treću biljnu vrstu koju vi također poznajete. Reći ću vam isto kako ju možete primijeniti i na taj način pomoći sebi kod mioma. Dakle, kod tih nekako nezgodnih tegoba, miomi zaista žene muče i nikome nisu dobro došle. Ovdje ću vam pokazati stolisnik. Dakle, to je ta treća biljna vrsta, stolisnik. Vidite, on sada pomalo u prirodi već kreće i ka cvjetanju. Kasnije to budu prekrasni bijeli cvjetovi, miomirisni. A stolisnik, recimo, mi pripremamo čak u juhicama, dodajemo listiće u salati. Možete pripremiti čaj, možete pripremiti tinkturu, zaista višestruko, višestrano sebi pospremiti i koristiti kod tegoba mioma. Znate jako dobro da uvijek me možete pitati, jer ja koliko god nastojim dati vam što više detalja, naravno da uvijek postoji još i još i još. Dakle, pitajte, uvijek ću vam odgovoriti. Miomi su uzrokom bolova u ginekološkom području i produžuju ciklus. Maksimalno izbjegavanje procesuirane hrane i svih vrsta šećera u hrani vrlo je važno. Uzimati više zelenog lisnatog povrća zbog klorofila koji se pozitivno odražava na imunološki sustav. Veoma je važan vitamin D. Pa evo, vidite da ja se sada krećem u prirodi, izložena sam suncu kako bi potaknula sintezu D vitamina. Često napominjem koliko je važno čistiti svoj organizam. To ćemo najbolje napraviti ako jedemo svježu hranu od povrća, voća, orašastih plodova i sjemenki. Sve pšenične proizvode koji stvaraju inzulinsku rezistenciju treba izbjegavati. Pijte dosta vode, najjednostavnije i najbolje piće. Izbjegavajte sokove. Jedan od najčešćih uzroka stvaranja mioma je estrogenska dominacija, što znači da trebamo poraditi na našem hormonskom stanju. Hormonalna ravnoteža mora biti. Ne možemo zaobići ni utjecaj mnogih kemikalija iz našeg okruženja putem hrane, kozmetike, plastike i jako puno toga.
Evo, ako bude još pitanja, a bit će ih, slobodno, kako sam već rekla, javite se, tu sam za vas.